Dobar dan, dragi učenici, i dobrodošli u video lekciju iz tjelesne i zdravstvene kulture. Moje ime je Ivana Kutle i profesorica sam u srednjoj školi. Ova video lekcija namijenjena je učenicima četvrtih razreda srednjih škola. Ovdje se nalaze odgojno-obrazovni ishodi. Na današnjem satu provodit ćemo aktivnosti iz košarke. Kretanje bez lopte u različitim stavovima, obrambeni stav i kretanje u obrani, vođenje lopte, zaustavljanje na dodanu loptu, vođenje, zaustavljanje i pivotiranje. Ovdje se nalaze ishodi aktivnosti sa današnjeg sata. Pročitajte ih. Prije svakog vježbanja potrebno je kvalitetno pripremiti mjesto za vježbanje i potrebne rekvizite. Ako nemate loptu, uzmite nešto slično lopti ili jednostavno radite bez nje. Odmaknite sav namještaj, osigurajte si dovoljno slobodnog prostora i vježbajte u tenisicama. Pripremite svakako bocu sa vodom. U uvodno pripremnom dijelu sata krenut ćemo sa 5 minuta laganog trčanja. Nakon toga izvodit ćemo navedene vježbe. Niski skip, visoki skip, trčanje s opruženim potkoljenicama, grabeći korak, trčanje s visokim podizanjem peta, skok suprotna noga, suprotna ruka, bočno kretanje s radom rukama, te križni korak. Sve vježbe pogledajte u sljedećem video prikazu. Prva današnja aktivnost u središnjem dijelu sata je kretanje bez lopte u različitim stavovima. Kretanje u košarkaškom stavu podrazumijeva brze i iznenadne kretnje u odnosu na klasično kretanje, jer tijekom igre dolazi do brze i nagle promjene pravca kretanja. Može biti u hodu, a kasnije u trčanju. Pri mijenjanju pravca kretanja vrlo je važno prebacivanje težišta tijela i zaustavljanje. Zaustavljanjem omogućujemo brzu promjenu ritma i pravca kretanja, što nam omogućuje različite akcije, driblinge, šutiranja, dodavanja i hvatanja lopte. U paralelnom stavu stopala su raširena nešto više od širine ramena, a koljena pogrčena. Ruke su podignute koso gore ili jedna ruka koso gore, a druga koso dolje. U dijagonalnom stavu stopala su postavljena dijagonalno i raširena, a koljena pogrčena. Ramena su postavljena u smjeru kretanja, a trup zakrenut u smjeru iskoračne noge.
Druga aktivnost u središnjem dijelu sata nam je obrambeni stav i kretanje u obrani. Kretanje u košarkaškom stavu pruža igračima mnoge prednosti u odnosu na klasično kretanje. Kako smo već spomenuli, ovisno od položaja ramena u odnosu na stopala, razlikujemo dva stava, dijagonalni i paralelni. I jedan i drugi mogu se uspješno primjenjivati i u obrani i u napadu. Dijagonalni stav više se koristi u obrani, a paralelni u napadu. Razlog je u tome što se kod dijagonalnog stava veće mogućnosti za kretanje naprijed-nazad, a to su najčešće kretnje u obrani. Kod paralelnog stava lakše su kretnje u jednu i drugu stranu, a i polazak naprijed je brži te se zbog toga više primjenjuje u napadu. Kao jedan od načina kretanja s loptom u košarci, te je vrlo složen element tehnike jer traži sinkroniziranu tehniku trčanja i rada ruku, je vođenje lopte. Vođenje lopte s promjenom smjera i brzine kretanja izvodi se kad igrač s loptom želi osvojiti dio terena, izbjeći agresivnu obranu ili stvoriti poziciju za šut te čuvati loptu i zauzeti što bolji položaj. Promjena smjera i brzine kretanja u vođenju može se izvesti na nekoliko načina. Dribling s iskorakom, prednja promjena pravca s promjenom ruke, dribling između nogu, dribling iza leđa, promjena smjera okretom. Pivotiranje je element pomoću kojeg, na osnovu pravila, igrač može duže zadržati loptu, a da istovremeno učini više od dva dodira, ali samo s istom nogom. Cilj pivotiranja je da igrač dovede sebe u povoljniju situaciju za polazak u dribling, dodavanje ili šut. Pivotiranje nastaje kada igrač s jednom nogom stalno dodiruje tlo, a drugu pomiče naprijed, nazad i u stranu. Tajna noga mora uvijek biti u dodiru s određenom točkom na tlu, te se ne smije podignuti i opet spustiti na tlo, niti smije kliziti po tlu. Pivotiranje možemo koristiti i u napadu i u obrani. Zbog specifičnosti vježbi, vježbe za pivotiranje usavršavaju i ravnotežu tijela i poboljšavaju korištenje vidnog polja. Kod pivotiranja osnovni stav je nešto niži, položaj tijela u blagom pretklonu, položaj glave i pogled usmjereni su prema naprijed. U završnom dijelu sata istežemo i relaksiramo aktiviranu muskulaturu tijela. Izvedbu navedenih vježbi pogledajte u sljedećem video prikazu.
Dragi učenici, došli smo do kraja današnje video lekcije. Hvala vam na sudjelovanju, te ostanite aktivni.